Na to smo bili zaboravili. Znači ovdje nije zapravo problem duga, jer je dug samo jedna posljedica manifestacije ponašanja jednog naroda, jednog društva, pa čak i jedne države. Radi se o problemu psihologije pomoći, najamne psihologije i najamne ekonomije, jer su to zakoniti izvori najamne politike stanja u kojoj mi danas jesmo, u dubokoj neravnoteži, iako se zna da nitko nije dobio mandat vlasti da vlada na dug i da rasprodaje ovo što se zateklo od 1991. godine. Hrvatska je ušla u novi oblik civilizacijskog ustroja sa naslova i sa dugom od 3,8 milijardi dolara. Danas, 2012. godina, mi smo dužni preko 100 milijardi dolara. Mi ne znamo u što je novac utrošen. U što je to uloženo osim u potrošnju, što znači da smo napuštali proizvodnju i prihvatili konzumerizam kao svoj oblik života i to na dug. Taj konzumerizam je dobro bio podržan od takozvanog zagovaranja tržišnog fundamentalizma i monetarizma, jer je to išlo u prilog tom primitivnom stanju naroda i društva da se može trošiti tuđe, a da se ne misli kada će i na koji način platiti ono što smo tuđe potrošili. Znači, mi danas imamo saznanje da ne znamo stanje duga, jer se tim problemom ne bavi ni politika, ni znanost. Prema tome, nije problem, kažem, u visini duga, već u tome što ne znamo koliko smo duboko u dužničkoj bob stazi iz koje će se teško izlaziti, ne samo naša djeca, nego naši i unuci. Prema tome, taj problem života na dug danas otvara pitanja desubstancijalizacije, jer ako smo potrošili tuđi nacionalni dohodak, postavlja se pitanje, ako ga ne možemo platiti iz novo stvoreni dodani vrijednosti, iz čega ćemo platiti? Oni su znali da ćemo to morati platiti iz onog čime raspolažemo. Znači, iz substancijalizacije ili desubstancijalizacije onog što se zateklo. Umjesto kapitalizacije, Hrvatska je od 1991. godine došla u duboko stanje desubstancijalizacije, rasprodaje ono što smo naslijedili. Na to nemamo prirodno pravo, a još manje bilo kakvo pravo s naslova pozicije vlasti. Ali nije to samo hrvatska specifičnost. Ostale tranzicijske zemlje su 90. kako pada Berlinskog zida više manje potrebile isti model, ne razvoja nego... Nisu izabrali, oni su izabrali isto tako model razvoja kao zapad, isto tako na dug. Međutim, te iste zemlje su isto tako nestaju u tranziciji. Od Mađarske pa Češke, pa Rumunjske, Bugarske, pa svih ovih novo nastalih zemalja na tlu Balkana. Znači, nitko neće izbjeći zamku dužničke bob staze i dužničke doktrine. Poljaci su to radili nešto mudrije, međutim, oni zasad uspješno prikrivaju to stanje u koje oni također idu u takozvanoj tranziciji. Zaključno, mi ćemo nestati u tranziciji jer nismo razumjeli da nije moguće ostati ili opstati na tuđoj moći. Moć je uvijek bila i ostala mogućnost presudnog utjecaja na izbor alternative drugog bez njegove volje. Prema tome, mi nemamo danas mogućnosti da utječemo na bilo što, osim da platimo ono što smo tuđe potrošili. To je očito i posljedica činjenice da je neoliberalizam kao dominirajući ekonomski koncept nakon nedugo svjetskog rata, nego još ono od Thatcherice, Reaganomike, dakle ono u rane 80. sad došao do jedne strukturne krize. Kapitalizam nije u krizi. On je u novom zaletu. On ima renesansu jer je uspio da pređe sa klasičnog oblika kapitalizma koji je stjecao profit na našim mišićima, koristeći naše mišiće. U zadnjih 50 godina a mi živimo u stanju takozvanog kognitivnog kapitalizma koji koristi naš um za nasilnu preraspodjelu, ono što je još preostalo. Što znači da kapitalizam nije u krizi, on nikad nije bio u takvom zaletu, u takvoj ekspanziji kao danas, jer on koristi slabosti oni koji nisu razumjeli da na tuđoj moći ne mogu opstati. Prema tome nije kapitalizam u krizi, nego su sve dublje u krizi oni koji su prihvatili da žive na tuđoj moći, jer su oni uvijek u krizi, njima uvijek nedostaje. Da li je izgubio nacionalnu potporu? Ne da je izgubio nacionalnu potporu, on gubi supstancu. Znači, on gubi uporište svog kulturnog i materijalnog bića, znači svog opstanka. Znači, on nestaje.
sa svim onim što je karakteristika njega kao subjekta kulture, pa tako i Hrvatska. Ako Hrvatska kao subjekt kulture prihvati pravnu stečevinu kao svoju kulturu, onda gubi svoju kulturu kao svoje pravo. To je suština svih suština u smislu opstanka u novom civilizacijskom ustroju u kojem smo mi prihvatili kriterije prava jačeg, pravnu stečevinu kao oblik svoga postojanja. Znači, mi nestajemo kao subjekt kulture prije nek ćemo postati subjekt civilizacije ovdje gdje jesmo. Oni to znaju, međutim mi to nismo razumjeli. Znači, mi gubimo i ono malo identiteta što smo imali, jer smo ga olako unijeli i prihvatili pravo jačeg. Još jedan put ponavljam, ako smo prihvatili pravnu stečevinu kao svoju kulturu za naše ponašanje, onda mi gubimo svoju kulturu kao svoje pravo, što znači da smo pristali na nestajanje, na poziciju podložnosti. Alternativa je sasvim bila moguća 1991. godine kad smo iz jednog civilizacijskog ustroja izišli i 20 godina čekamo pod Šengenskim zidom, poslije pada Berlinskog zida, da uđemo u jedan novi oblik civilizacijskog ustroja. Mi smo morali postati prije nego pristanemo na daljni bilo kakav oblik civilizacijskog ustrojavanja sebe u okolnostima u kojima jesmo, mi smo morali ostvariti unutrašnje samoodređenje i imati jasno međunarodno opredjeljenje. Hrvatska do danas nema unutarnjeg samoodređenja, niti ima jasno međunarodno opredjeljenje. Prema tome, moje mišljenje da Hrvatski sabor u ovih 21 i 22 godine nije ostvario ono što smo kao narod, kao subjekt kulture, da bi postali subjekt civilizacije država, mogli postati, da postignemo konsenzus o tome koji tip socijalnih odnosa će Hrvatska prakticirati tu gdje jesmo u odnosu na taj svijet. Do dana danas mi tog konsenzusa u Hrvatskom saboru u višestranačkom sustavu odlučivanja mi danas nemamo, što znači da mi u Hrvatskom saboru nemamo političkog konstrukta i nemamo opozicije. Jer opozicija brani društveno opredjeljenje. Mi takvog društvenog opredjeljenja nemamo i zato imamo stalnu borbu za prevlast od strane političkih stranaka u smislu političkog i socijalnog darvinizma. Znači, mi smo potpuno unutra, iznutra neodređeni u smislu da bi opstali u smislu subjekta kulture i da bi postali subjekt civilizacije. Odnosno, u trenutku stvaranja države nismo definirali njezin sadržaj. Mi nismo ostvarili konstrukt, jer smo mi od autoritarne države predsjednika Tuđmana 1991. godine do 2000. godine bili u okolnostima gdje je jedan čovjek određivao čak i sastav nogometnog kluba, tima. I upozoravao sam predsjednika Tuđmana da prije nego ode sa javne političke scene, a da tu autoritarnu državu ne ostave i ne prepusti autokratskoj državi u kojoj mi danas živimo od 2000. godine. Da to napravi takozvanu parlamentarnu državu, da napravimo državu razuma, a ne da ostanemo u državi nužde. Mi danas živimo u konstruktu autokratske države gdje tri ličnosti stvaraju dojam da nešto čine, oni ne čine ništa. Osim što su postali funkcija stranog kapitala ili u interesu stranog kapitala, a ne u funkciji interesa hrvatskog naroda i hrvatskih radnika. To je suština što mi nemamo do dana danas konstrukta, političkog konstrukta. Bez političkog konstrukta mi ne možemo doći do pravnog konstrukta. Bez pravnog konstrukta mi ne možemo birati niti izabrati novi civilizacijski ustroj kao subjekt civilizacije. A kao subjekt kulture ćemo nestati jer ćemo biti prisiljeni od jezika nadalje da nestanemo u interesu egzistencijalnih potreba, znači zaposlenosti. Morat ćemo govoriti njemački, francuski, engleski i tako dalje. Znači da hrvatski jezik, što je prva karakteristika autentičnosti pojedinca i naroda, da pripada jednoj grupi, jednoj zajednici, jednom narodu, da će se čak i to izgubiti jer nam znanje hrvatskog jezika neće značiti ništa, jer s tim jezikom nećemo biti u mogućnosti ostvariti nikakvu egzistenciju. Znači naša djeca su prepuštena zapravo asimilaciji kroz preuzimanje tuđe kulture i tuđeg jezika. Jednu prigodu ste rekli da su Hrvati na jedan simboličan način napustili vlastiti teritorij. Što ste mislili po tim? Nismo mi napustili za sada hrvatski teritorij, nego je politička vlast 2004. godine predala, znači politička oligarhija je predala hrvatski prostor Sjedinjenim Američkim Državama, a Sabor hrvatski je potvrdio bez pitanja naroda. Djeca naše djece moraju znati
da ni politička vlast Hrvatske zato nije imala mandata, jer čak ni narod nema pravo da preda teritorij nekom drugom, jer ga mora ostaviti svojim potomcima. To mislite na ulazak Hrvatske u NATO? Ne. Fizička predaja prostora, hrvatskog prostora SAD-a na raspolaganje. Prije ulaska u NATO pakt. Molim, to je čin političke izdaje naroda ovoga prostora od strane političke oligarhije. Jer zato nije znao ni narod, nije čak znao ni predsjednik države. To su napravila 3 političara iste takozvane političke oligarhije. Imate koncept koji ste javno predložili iz negdje iz hrvatske političke baštine, to možemo govoriti ljuta trava na ljutu ranu. Dakle, imate jedan program od 5 točaka koji bi se sastojao od svojih elementa. Prvo što bi morali učiniti, jer imamo zato još samo 1 godinu dana, sve ono što je nezakonito pretvoreno i oduzeto. Još uvijek imamo mogućnost da ono što je nezakonito nacionaliziramo noćas. To je naš izlaz. Bez toga mi ništa značiti nećemo. U to spada i Hrvatski Telekom, i INA, i Pliva, i Hrvatske banke, i Končar. Sve ono što je nezakonito stečeno nema pravne važnosti u pravnoj državi. I ja sam se na tu temu nedavno interesirao u Europskom parlamentu i tražio da li će nas podržati ako to noćas napravimo. Međutim, rekli su mi da to napravimo. I kad sam došao ovamo, ja nisam imao s kim pričati o tu temu, jer nam fali prvi čovjek, fali nam predsjednik Sabora, fali nam ravnatelj državne revizije i fali nam državni odvjetnik. To su 3 ličnosti koje moraju pokrenuti nacionalizaciju ili provođenje nezakonito stečenog u vlasništvo hrvatskog naroda i Hrvatske države, takve kakva jeste. Onda nakon toga definicija novog političkog... Da, onda nam slijedi politički konstrukt. Mi se moramo iznutra odrediti koji ćemo tip socijalnog odnosa prakticirati, da li proamerički tip kapitalizma ili proeuropski. Mi pričamo o proeuropskom tipu kapitalizma, kolektivnom tipu kapitalizma, dioničarskom kapitalu, a od samog početka 1991. godine mi smo prihvatili američki anglosaksonski tip kapitalizma, proces individualizacije ili privatizacije nezakonito i privatizacije, a isto tako i onog svega što se kasnije događalo s onim što je privatizirano, kada se radničko klasno poništilo i afirmiralo vlasničko klasno. U tom činu narod je razvlašten i narod je razoružan. Takav narod više ne može pružiti otpor nikome. Pogledali ste pitanje problema političke elite zadnje 20 godina. Rekli da oko 1700 ljudi u stvari... 1450 ljudi od 1991. godine stalno se vrti na istoj razini vlasti, jer taj kapacitet upravljanja društvom do dana danas, od 1991. godine do danas, nije razumio što je njegova uloga. Prema tome, taj upravljački kapacitet nalazi se ispod razine razumijevanja problema unutarnjih, a još manje međunarodnih. Znači, mi ne znamo ni gdje smo, a kamoli u kom pravcu da idemo. Prema tome, taj upravljački kapacitet snosi povijesnu odgovornost za ono što se do sad dogodilo i što će se događati u buduće sa hrvatskim narodom, sa takozvanim članstvom u Europskoj uniji. Europska unija je projekt moćnih, to nije Europska zajednica. I nedavno sam upozorio u Europskom parlamentu da Europa sebe ne može postaviti i voditi netko bilo tko, pa ni Olli Rehn ni Barroso, na monetarnoj politici. Europa se vodi na koncepciji dugoročnog razvoja suživota naroda u Europi, a ne suživota političkih oligarhija. Politička oligarhija Hrvatske se priključila toj političkoj oligarhiji Europe. Narod ovoga prostora, upozoravam i s ovim razgovorom, da će politička oligarhija Europe, a naša također s njom, biti okrutnija prema većini stanovništva i naroda Europi od one koju smo zvali profašistička i prostaljinistička. Jer ona već danas traži da većina naroda štedi da bi oni mogli beskonačno trošiti ono što im ne pripada. Mislim da sam jasan. Jedino da oko nove te paradigme porazgovaramo još, dakle, rekli ste što je stanje duboke neravnoteže. Da, stanje duboke neravnoteže nije stanje krize i nije stanje recesije. Taj pojam je daleko teži
od same krize i recesije. I pojam recesije u znanosti, u sociologiji, pa politologiji i ekonomiji. Pojam recesije i pojam krize su poželjni pojmovi. To je ono što nas upozorava kako da opstanemo, kad trebamo jesti, kad trebamo piti. Znači, društveni organizam mora znati pravilno i pravovremeno reagirati na ono što mu manjka, što mu nedostaje. Mi to nismo. Mi smo prešutili stanje i fazu recesije, prešutili smo fazu krize. Kao da ste vi prešutili glad 15 dana ili žeđ od 15 dana. Vi ste više u dubokoj stanji kome? Vi ste u neravnoteži biološkoj, i psihološkoj i sociološkoj. To se odnosi i na živi organizam, hrvatski narod u obliku ili zajednice i naroda. Znači, mi smo duboko otišli daleko iz te duboke neravnoteže, nećemo se tako lako vratiti. Ali ako bi učinili ovo o što mu govorim i ako bi imali koncepciju dugoročnog razvoja života u prostoru Hrvatske, onda imamo vremena do 30. godine da osvijestimo to, da se korigiramo kao pojedinac i kao narod, da osvijestimo svoj opstanak iz sebe, pomoću sebe, jer na tuđoj moći opstati ne možemo. Znači, mi imamo vremena, međutim, u tom bi trebala zapravo voditi ta politička elita koje mi nemamo. Mi imamo samo političku oligarhiju. 5, 10, 15, 20 ljudi iz tih takozvanih političkih stranaka odlučuje. Ne elita, mi elite nemamo. Ovdje nije više problem ni vjerska, ni politička elita ili oligarhija. Ovdje je problem u znanosti, jer mi u znanosti smo trebali spriječiti putem kritičkog mišljenja da takvo vođenje društva ili takvo upravljanje društvom vodi ovaj narod u nestajanje. Ovo što mu se danas dogodilo. I imamo još mogućnost da pravilno reagiramo samo ako osvijestimo. Znači, temeljni problem je u stanju svijesti. Mi smo u dubokom stanju deficita svijesti o sebi i svijetu. A nama treba... Kako izgleda ta nova paradigma? Kao što u znanstvenom smislu? Na čemu onda temeljiti ekonomski i društveni razvoj nakon te nove konstitucije? Nakon te konstitucije mi imamo mogućnost da pomoću koncepcije, strategije i sustava socijalnih odnosa, ali otvaramo pitanje osim koncepcije i ustava, ustavne organizacije, jer ustav vrijednosno socijalni akt, oblik socijalne organizacije i socijalne egzistencije svih članova društva. Mi još uvijek živimo u ustavu koji je vrijednosno politički akt, sredstvo manipulacije narodom. Znači, nama je nužna rekonstitucija hrvatskog društva u smislu u smislu novog sustava vrijednosti i spoznaje da opstat na tuđoj moći ne možemo, na moći iz sebe. Znači, mi u ovako kvalitetnom prirodnom prostoru, kao proizvodnom prostoru, možemo organizirati i kulturni i materijalni život. I nedostaje mi 500.000 ljudi još osim ovih što su na Zavodu za zapošljavanje. U smislu da održavamo biljni svijet, da održavamo životinski svijet, unutar njega ljudski svijet gljiva, samo svijet bakterija i virusa mutira, pa mu humana, veterinarska i fitomedicina ništa ne mogu. Znači, mi smo ispustili iz pažnje život u prostoru Hrvatske. U ovako kvalitetnom prostoru svi oblici života nestaju. Nestaje biljni svijet, nestaje životinski svijet, nestaje ljudski svijet, unutar životinja, nestaje svijet gljiva. Jer se problemom života u prostoru Hrvatske ne bavi nitko, čak ne bavi ni znanost, to nije zadaća politike i još manje crkve. Prema tome, mi nismo razumjeli uvjete svoga opstanka na mogućnostima koje imamo u genetskim i takozvanim memetskim kulturnim pretpostavkama. Znači, nije problem u našim mogućnostima, već u tome što nismo osvijestili naše mogućnosti spram budućnosti. Mi imamo 320 milijardi kuna našeg novca s druge strane granice, s kojim upravlja drugi. Mi smo taj novac dali drugom, za 1% kamata, a on nama taj novac prodaje i po 10, i po 15, i po 22, pa čak i po 40% kamate. Što znači da mi nismo s naslova upravljačkog kapaciteta društvom znali upravljati s onim čime ovo društvo raspolaže. Ovo društvo nije ni glupo, nije ni siromašno. Znači, njegove mogućnosti i dalje stoje spram budućnosti, ako ih osvijestimo. Ako ne, uzet će i drugih. Ideja da je ekonomija prvenstveno i prije svega društveni odnos je bila gotovo heretička 90. godine. Nije točno, pazite, nisu naši problemi ekonomski, naši su problemi, pazite, politički. Jer je najamna politika proizvela otuđenje ekonomije i ekonomskih mogućnosti. I akumulacije gotove, i banaka, i institucija, i poduzeća. Ona je to napravila.
Znači, nije nama problem bio u mogućnostima, u ekonomiji, nama je problem bio u politiki. Svi naši problemi su političke prirode i oni su karakteristika političke oligarhije koja nije bila na razini povijesne zadaće da Hrvatsku izvede iz jednog civilizacijskog oblika ustroja i uvede u neki novi oblik civilizacijskog ustroja u takozvanu Evropsku uniju. Postoje li nacije u Europi koji su to uspjeli? Za sada od zemalja jugoistočne Europe za sada još nitko nije. Znači, nakon razlaza kao izlaza iz ranijih oblika civilizacijskog ustroja, za sada se ne može nitko pohvali s tim da je uspio ni Slovenija, čak ni Mađarska, jer je u tome Mađarska najdalje otišla pogrešno. Ali niti jedna ne ide smjeru. Ne. Kaj se primjerice konceptom skandinavskih zemalja? Da li je to klasični kapitalizam? To je, skandinavske zemlje imaju klasičan kapitalizam u kojem se zapravo socijalna država nametnula da preraspodjeljuje ekstra profite na one koji nemaju i u tome su uspjele. Znači, te države su sudjelovale u raspodjeli nacionalnog dohotka i do 50 i do 63%, a zvale su se kapitalističke. Prema tome, to su bile uređene države u kojima su uvijek zdravi radili, bolesni se liječili, a umirovljeni dostojanstveno živjeli. A mi smo tako daleko od toga. Da li ta nova paradigma, to je u stvari kapitalizam na drugoj razini, gdje je tu uloga države? Uloga države nikad nije napustila stvarnost. To što se priča da tržišni fundamentalizam ili tržište uređuje odnose, to je tragedija, ne zna da tržište ne postoji, jer uređuje sve država. To smo samo mi u jugoistočnoj Europi nasjeli pa napustili sustav socijalnih odnosa i prepustili se zapravo ekspanziji zapada i svega. Prema tome, mi smo nasjeli na taj trik da će tržište urediti socijalne odnose, tržište se zakonito zna da je mjesto gdje neko gubi, neko dobiva i nametnuli se nam takozvani konzumerizam putem takozvanog tržišnog fundamentalizma i monetarizma. Naše novce su prodavali nama na kredit i uvukli nas u ovo stanje u kojem jesmo i nisam siguran da čak i znanost ima uvida u to gdje mi jesmo. Prema tome, naše stanje duboke neravnoteže nije tako jednostavno. Ali ne samo u Hrvatskoj, jer ovo što govorite, to je problem cijele periferije Europe. Nije to periferija, to se zove jugoistočna Europa. Jugoistočna Europa postala je Južna Amerika sjeverne Europe. Prema tome, Europa koju ćete vidjeti za 10-15 godina, pa neka ovaj razgovor ostane, će se dijeliti na nekoliko moćnih država i 80 i 90% bespomoćnih država i društva. Znači, bit ćemo vrlo teška periferija čija radna snaga neće služiti nikome, pa čak ni samima nama. Znači, živjet ćemo u siromaštvu i bijedi i toga moramo danas biti svjesni kada smo se prepustili zakonima kapitalizma, iako smo upozoravali da kapitalizam nije društvo koje počiva na znanju nego na nasilju. Izvorna ideja pljačke je evropska. Europa je širila sebe na jugoistočnu Europu i tu smo nasjeli. Tu je jugoistočna Europa koja je imala svoj sustav socijalnih odnosa i bila u mogućnosti da ostvaruje život. Nikad više u povijesti to neće biti. Prema tome, nevjerojatna je količina totalitarnih manifestacija, čak i u zapadnim demokratskim društvima. To nisu nikakva demokratska društva. Morate znati, i hrvatski narod s ovim razgovorom, da pojam demokracije ne prizna ni roditeljska, ni učiteljska, ni politička hijerarhija. U hijerarhiju sloboda i demokracija ne ulaze, jer taj hijerarhijski ustroj izbacuje taj pojam. I toga morate, to je pojam koji se najviše zloupotrebljava i u kući, a i kod učitelja i državnih voditelja. Prema tome, hijerarhijski ustroj vlasti, roditeljske, učiteljske i političke, ne priznaje pojam slobode ni demokracije. To se radi o takozvanoj političkoj demokraciji, to nije demokracija. Demokracija je ono kada mi smo odgovorni, živuće generacije, spram 7. generacije, da im očuvamo i prirodu i da im ostavimo ono što smo stvorili, a ne da im prodamo. Prema tome, mi u Hrvatskoj nismo razumeli čak ni čin političke demokracije, a kamoli čin demokracije kao sociopsihološkog pojma, da smo odgovorni prema 7. generaciji, jer naše činjenje ima utjecaj na 7. generaciju. Mi to nismo razumjeli. Mi nismo razumjeli i mi ćemo nestati zbog toga što nismo razumjeli uvjete svoga opstanka. Ako prestanemo graditi brodove, onda ignoriramo činjenicu da smo
Brod je jedan od najsloženijih proizvoda, složen kao i avion. Mi smo brod znali proizvesti. Međutim, nas su nagovorili da to ne proizvodimo ono što znamo. Ono što ne znamo, to nećemo nikad. Društvo ko ne proizvodi sredstva za proizvodnju, sredstva rad, oni će imati sve veći broj nezaposlenih. I bit će najamni radnici kod nekih, ako nas budu htjeli uzeti u najam. Ili ćemo biti bez posla i tako ćemo nestati kod svih mogućnosti i onog što smo znali. Mi smo proizvodili i generatore, pazite, od 500, proizvodili smo brodove, proizvodili smo i sredstva za proizvodnju. Znači, nije točno da nismo znali. Mi smo mogli ići samo u jedan oblik racionalnije potrošnje i odnosa prema troškovima, da smo smanjili troškove proizvodnje, možda išli u konkurenciju i na ta međunarodna tržišta sa kvalitetnim proizvodima i sa jeftinijim proizvodima. Međutim, mi to nismo razumjeli. Znači, mi nismo se postavili spram tog kapitalizma koji nam je ponudio on svoje tržište kao budućnost, a mi to nismo razumjeli. Znači, mi smo pristali da nestanemo u svakom pogledu, i političkom i ekonomskom, pa i u ovom slučaju kad govorimo o identitetu i kulturnom, jer smo prihvatili tuđe pravo kao svoju kulturu. Time smo napustili svoju kulturu kao svoje pravo i nestaćemo u tranziciji. Poručite narod ovoga prostora. Da li je taj povratak proizvodnje što biti trend i u zapadnoevropskih zemlje, evo sad čitamo u Njemačkoj, više nije toliko Njemačka je jedina bila mudra, politički mudra, pa je ostavila proizvodnju, a sve nas druge zagovarala kad oni proizvode, jer oni bolje proizvode od nas, pa da mi ne moramo proizvoditi. I tu smo nasjeli. Istina da oni bolje proizvode, ali proizvode za sebe, ali ne za nas. I tu nismo razumjeli. Prema tome, Europa je zadržala proizvodnju. Točno. I tu smo nasjeli na plitak blef. A recite, šta je sa tercijarnim djelatnostima? Jedno se govorio kao čarobni štapić, evo sad će nas... Tercijalne djelatnosti će također doći pod utjecaj tog takozvanog europskog tržišta i moćnih. Prema tome i zdravstvo, i školstvo, to će sve doći sad pod utjecaj oni koji to tobože bolje znaju od nas, pa će nas pokrivati u obrazovanju i zdravstvu iz Beča ili Budimpešta i tako dalje. Znači, ponudit će nam, jer oni to bolje rade opet od nas. Ako to oni bolje rade od nas, oni to rade za sebe, a ne za nas. Pa se otvara pitanje što će se dogoditi s našim zdravstvom, što će se dogoditi s našim školstvom, što će se dogoditi sa svim onim što mislimo još da je naše. Tu nestaje posljednje utočište hrvatskog identiteta, da mislimo o sebi. Jer ćemo doći u okolnosti da nećemo ni moći misliti javno o sebi kao subjektu kulture. Ali recite, evo sad, ipak, da li je, na primjer, slučaj Kostarika, da, kad su osnovali komisiju koja je preispitala dug, dakle, ne svađajući se sa međunarodnim zajednicama, ali ipak preispitujući određene stvari svoje bliže povijesti, redefinirala vlastnu poziciju, da li... To je točno. To je ono što sam vam malo kazao, da nam je nužna rekonstitucija hrvatskog društva i države. Prije nego uđemo u taj proces rekonstitucije, mi moramo doći do pojma povijesnosti. Povijesnost je kritika povijesti, kritika onog što se dogodilo, da bi razabrali što je bilo poželjno, što ne poželjno. Znači, nama je problem u povijesnosti, kritici te povijesti, to je Kostarika napravila, mi još nismo.